proziva ljude što su po seksualnoj orijentaciji. Nisam ni vidio što je neki dan rekao u Splitu, osim što je izvrijeđao nešto nizozemsko ponovo, to sam tek čitao u kolumni jednog vašeg kolege, sve prekrije ovo što je bitno. On praktički poziva ljude da što, ne poštuju zakon jer će onda on nekoga pomilovati. Ok, ali dok ih pomiluje, bit će neke druge odluke. HND najavljuje prosvjed 31. siječnja. Da biste nekoga pomilovali, nekoga mora prije toga osuditi za nešto. Dobro, i oporba vas isto optužuje da je to samo zapravo neki način zastrašivanja novinara, iako ste sad, kaže predsjednik Republike, izveli taj manevar pa ste maknuli novinare izrijekom iz tog spornog dijela zakona i oporba vas zapravo optužuje za isto. Pa ne, gledajte, ovo je jedan sada napor političkih protivnika vlade koji potpuno žele u javnosti stvoriti dojam da nešto postoji, a to što oni govore ne postoji. Je li onda slučajno da ste u te izmjene išlo baš nakon što ste ti inicijali AP spominjali? Ne, to nije točno. I oni koji to tvrde su potpuno u krivu. Trebali bi se vratiti dosta unazad da shvate koji je razlog. Ali očito da ne znaju, pa neka živo uvjerenje zašto je to tako. Tako mi nisu usudili ratificirati Istanbulsku konvenciju. Dakle, kad smo mi ratificirali Istanbulsku konvenciju, oni su pljeskali u Saboru. Oni su pljeskali. Bravo. Što se oni nisu usudili u tome? Što oni nisu uveli ranije u kazneni zakon femicida? Zato što nisu imali političke volje. Naša politička volja dolazi iz toga a. da prepoznajemo fenomen nasilja, da b. surađujemo sa udrugama civilnog društva koja se bave zaštitom žrtava od nasilja i c. imamo snažnu političku volju da te kazne budu veće. Jer to ne može biti ubojstvo za koje se kazna propisuje 5 godina. Sad će biti minimalno 10 i još će se uzimati u obzir otegotne okolnosti. Pa kada neki divljak misli da može počiniti ubojstvo žene, on će sad znat da će za to minimalno odsjediti 10 godina u zatvoru i na taj način, odvraćajućom penalnom politikom, kaznenom politikom, želimo spriječiti negativne fenomene u hrvatskom društvu. Kada je riječ o ovome, što mi radimo? Želimo spriječiti jednu nedopustivu praksu u Hrvatskoj na koju se veliki broj javnosti navikao i misli da je normalna. A ta praksa nije normalna. I štetna je, u interesu je da se zaštite ljudska prava pojedinca koji je recimo okrivljenik u nekom kaznenom postupku, u interesu je države da štiti presumpciju nevinosti, u interesu je države da svakome omogući da ostvari svoje probitke u kaznenom postupku i da spriječimo situacije koje su u hrvatskom društvu postale standard. A to je da se nekoga u ranim fazama postupka, kada još sud nije potvrdio optužnicu, kada nije počeo proces, kada sud uopće nije ništa presudio, praktički medijski žigoše, imate unaprijed osudu u kojoj kasnije imate izjave suca Dobronića koji kaže sucima je nekad teško donijeti neku drugu odluku jer se u medijima stvorila slika da je netko kriv prije nego što je postupak uopće počeo. To je bit zašto ovo donosimo.